Dobro jutro i dobrodošli u emisiju Eto ljeto. Iako nam više nije ljeto, danas nam je službeno i prvi dan jeseni. Nemojte se dati prevariti kad onako na prvu iziđete vanka, možda će vam izgledati da je malo prohladno, ali na suncu je ipak još uvijek ljeto, iako vidno je da nam se i vrijeme počelo lagano mijenjati, da prelazimo u tu jesensku šemu što se vremena tiče. Kakve će biti temperature danas, dokle će sezati, pogledajmo u vremenskoj prognozi. Pretežno sunčano, u unutrašnjosti povremeno uz umjerenu na oblaku. Na Jadranu će umjerena bura, u noći i ujutro podnove lebita s jakim udarima, postupno oslabljeti i okrenuti na zapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na moru od 12 do 17, a najviša dnevna na Jadranu između 21 i 25 Celzijev stupanj. Biometeorološke prilike će, uz stabilne atmosferske uvjete i većinom dana vedro vrijeme, na području cijele zemlje biti povoljne. Prolazna južina uz više temperature zraka kod najosjetljivijih meteoropata može kratkotrajno izazvati manje tegobe. Uz prikladnu odjeću, boravak na otvorenom tijekom dana mnogima će biti ugodan, što će dodatno doprinijeti dobrom raspoloženju. Sutra 24. rujna Caritas Dubrovačke biskupije obilježava 31 godinu svog djelovanja, a tim povodom mi ćemo danas razgovarati sa senjorinom Terezom Buconić. Tereza, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Koliko Caritas pomaže korisnika i obitelji? Pa evo, prije svega hvala vam na pozivu, drago nam je da možemo tu danas biti s vama. Dakle, naš Caritas trenutno pomaže oko 1100 obitelji, to jest obitelji i pojedinaca, sve skupa naših korisnika. Dakle, taj broj smo podijelili u neka naša dva najvažnija programa, to je socijalnu košaricu i posudionicu medicinskih pomagala, pa tako je otprilike broj korisnika socijalne košarice 750, a posudionice 350. Svakako tu je onda uključen i veći broj, jer u posudionicu brojimo samo tu osobu koja je potrebno pomagalo, a time mi nekako to uvijek naglašavamo, pomažemo cijeloj njegovoj obitelji, jer to medicinsko pomagalo nije samo bolesniku, nego i obitelji olakšava svakodnevni život. Kakva medicinska pomagalo, kakvim je riječ? Dakle, mi posuđujemo prije svega električne bolesničke krevete, invalidska kolica, hodalice, štake. Dakle, većinu tih pomagala koja su veći izdatak, na primjer kada se osoba nađe u nekoj težoj bolesti, da sad obitelj izdvaja, tako da uglavnom najviše električne te krevete i invalidska kolica. Sutra je 31 godina da Caritas djeluje i pomaže obiteljima, svojim korisnicima. Kako ćete obilježiti sutra svoj dan? Tako je, sutra slavimo rođendan, 31. To je više nego što ja imam godina. Imat ćemo proslavu koja će se rasporediti na dva dana. Sutra, baš na taj dan Caritasa, ćemo imati dan otvorenih vrata u našim prostorima na Gorici. Adresa je Lihtenštajnov put 22. Evo, imat ćemo jedan opušteni događaj, neće tu sad biti neki veliki program, nego baš želimo omogućiti našim sugrađanima da dođu, navrate do nas i vide kako to kod nas svakodnevno izgleda, i bit će to moguće od 8 do 18 sati. Dakle, bit će tu naših volontera, djelatnika koji će, eto, ispričati kako izgleda naš dan. Baš tako. A u nedjelju ćemo imati u našoj katedrali misno slavlje u 18 sati, koje će predvoditi predsjednik naše Caritasa don Ante Burić, i nakon toga dva vesela događaja. Ispred same katedrale ćemo imati izložbu, to je baš jedna zanimljiva priča, dakle izložbu naše korisnice koja je akademska slikarica i ona slika prekrasne slike prije svega Dubrovnika. Tako da će biti mogućnost to pogledati, ali i odnijeti neku od tih slika doma i doprinijeti zapravo svojom donacijom upravo korisnici.
I drugi događaj će biti tombula u kojoj će također moći nešto se odnijeti doma i pomoći našem Caritasu. Drugi dan je li sve ispred katedrale ili na Gorici? Sve ispred katedrale, to jest nadamo se ispred katedrale da će nam vrijeme poslužiti. Kako je krenulo, mislim da hoće. Da. Vrijeme poslužiti, svakako držimo fige da bude vrijeme dobro. Spominjali smo sad, ti si spomenula volontere, koliko ima volontera u Caritasu i kako može li se prijaviti za volontiranje? Volontera u Caritasu trenutno po ovoj nekoj najnovijoj brojci koju smo izvukli za prvih 8 mjeseci u ovoj godini ima 58, dakle to je baš velik broj, ali mi njih uvijek podijelimo u neke tri kategorije, to jest one koji su svaki dan s nama, one koji su s nama po akcijama i one koje kad god nazovemo uvijek će uskočiti, tako da je to taj neki zajednički broj svih njih. Mi uvijek ističemo da bez njih stvarno naš rad ne bi bio moguć, dakle puno je tih nekih aktivnosti koje se događaju, ne planiraš ih taj dan, onda treba ovo, treba ono, na primjer te krevete koje sam spominjala, njih odvozimo na adresu korisnika, dakle puno je tih svih nekih stvari koje zaista ne bi bilo moguće obaviti samo sa djelatnicima, tako da su volonteri baš ono, jako ih cijenimo. Volonter je moguće postati, naravno. Eto, mi imamo na našoj novoj web stranici i poveznicu za, znači, na jedan dokument u kojem se može prijaviti i istaknuti točno koje aktivnosti, čime bi mogli doprinijeti, tako da mi onda po tome ćemo nazvati ljude kad su naše akcije, zapravo za sve to što istaknu i postaće dio te naše priče. Postoji li neka dobna granica za biti volonter? Pa svakako najniža granica je punoljetnost, dakle trebalo bi biti punoljetan za redovito volontiranje, ali ove gornje granice nema i to je kod nas stvarno vidljivo jer mi imamo puno ovih naših umirovljenika koji kod nas volontiraju i to je sad jako slatko jer nas ima i mlađih djelatnika, onda mi njih ono ko nonu i nona gledamo nekako, tako da nema neke dobne granice po starosti. To je lijepo i uvijek možemo nešto i naučiti od starijih, oni mogu nešto i od mlađih, to su i druženja na kraju krajeva, je li tako? Pa tako je, naravno, nije to sad sve samo neko odrađivanje posla, to je svakodnevno i druženje i organiziramo naravno za volontere tako nekakve događaje, izlete, tako da je to baš ono, ko jedna obitelj, ima svih generacija. Koje sve akcije imate, jedna od njih, a moram reći možda najpoznatija i podijelimo radost Božića, koje još akcije postoje? Tako je, podijelimo radost Božića, nam je akcija koja ide već 14 godina za redom, ovo će nam biti 15. Akcije, dakle, neke baš organizirane, imali smo sad, to bih voljela posebno istaknuti, Caritasove bilježnice sa natpisom ljubav i različitim porukama. Tu smo akciju provodili po župama prije samog početka školske godine, dakle u nedjelju baš prije 5.9. je to bilo. To nam je bila baš jako važna akcija jer smo uključili i župne Caritase i zapravo se to na jednu nižu razinu, onu koja je najbliža našim sugrađanima, preselilo. Dakle, da nakon mise u nedjelju mogu na svojim župama podržati biskupijski Caritas. To nam je bila, evo, najzadnja akcija koju smo imali. To uglavnom budu, evo, istaknula bih možda branje lulica prije, to bude u proljeće onako nekad, ali to točno nemamo neki datum jer zavisi kad cvijeće uspije niknut dobro, onda zatim hoće li nam biti kiše da se to može ubrat, tako da to je neka akcija koja ide na proljeće. Ne znam što bih još istaknula. Mislim, puno je toga što je tako ukomponirano po trgovinama, zapravo korizmeno i adventsko prikupljanje namirnica, dodaju košaricu, to je bitno za istaknut. Dakle, tu isto na nekoj nižoj razini, onoj svakodnevnoj, omogućujemo našim sugrađanima kad su u uspenzi da ubace koju namirnicu, koja onda se ubacuje u te naše pakete socijalne košarice. Odazovu li se građani grada Dubrovnika na takve akcije? Ma uvijek se odazovu, to je baš nešto prekrasno i to se uvijek ističe i zaista nije neka floskula da Dubrovčani
jako žele pomoć i da baš prepoznaju čim im se ponudi neka opcija da je odaziv dobar. Natječaj za dodjelu stipendija ima? Tako je, upravo smo otvorili, sad nam je toliki niz tih aktivnosti da smo više, baš je puno toga odjednom. Stipendije su jedna od tih aktivnosti, njihovo otvaranje natječaja smo najavili u ponedjeljak, dakle do 31. listopada moguće se prijaviti za taj natječaj, prije svega je namijenjen studentima slabijeg imovnog stanja i sve detalje moguće pronaći na našoj stranici caritas.db.hr. Što se još može pronaći na vašoj mrežnoj stranici? Pa na našoj mrežnoj stranici se sad može pronaći puno toga zato što smo je upravo otvorili i na to smo jako ponosni. Dakle, željeli smo da uz naše društvene mreže koje smo zaista u zadnje vrijeme aktivirali imamo jedno mjesto na kojem se mogu naći sve relevantne informacije jasno i pregledno, tako da je to ta naša stranica koja je podijeljena baš po kategoriji kako ja mogu pomoći i kako ti mi možemo pomoći. Dakle, za naše sugrađane koji bi ili volontirali ili donirali, ali i za naše sugrađane kojima je potrebna pomoć, jasno su nabrojene kategorije kako pomažemo, a uz to imamo i vijesti, naravno, neke naše priče, ima kontakt forma za newsletter kojim se onda još može više uključiti i pratiti naše novosti, fotogalerije, tako, ima zaista svega o Caritasu. Znači, ako sam dobro shvatila, obitelji i korisnici kojima je potrebna pomoć mogu je potražiti preko stranice. Tako je, na stranici su navedene informacije kako se moguće obratiti Caritasu za pomoć i u kakvom vidu mi pomažemo. Tereza, hvala puno na ovome razgovoru i želim vam još puno, puno godina djelovanja. Hvala. Dragi gledatelji, evo sutra Caritas slavi 31. rođendan, 31. godinu djeluje, pomaže obiteljima i korisnicima u Dubrovniku na razne načine. Želite li donirati, volontirati ili ako vam je potrebna pomoć, sve informacije možete pronaći i na njihovoj internet stranici. Ostanite s nama, mi se vraćamo ubrzo. Tijekom mjeseca kolovoza i rujna posjetili smo mnoge plaže i kupališta i u Dubrovniku, ali i u općini Slano, bili smo i u Trstenome, znači micali smo se i van grada Dubrovnika, a jučer smo bili na otoku Lokrumu. Posjetili smo Portoč, koga smo tamo zatekli, s kime smo pričali i zašto se te osobe baš u Portoču vole kupati, pogledajmo u prilogu. Otok Lokrum, o njemu se previše ne treba ni pričati, on svoju priču priča sam. Prelijepa priroda, borovi i masline koji čine hlad, kupalište na svakoj bandi otoka, čisto more. Što vam više treba za uživanje i opuštanje? Naše sugovornice, malo je reći, obožavaju ovaj otok. Pričati ovako, dakle, Lokrum te prvo osvoji mirisom. Čim se skrcaš s broda, ako nisi bio neko vrijeme, recimo ja nisam bila 10 dana zbog školskih obveza, jednostavno te zapahne taj njegov miris. Ja mislim da svaki naš otok ima specifičan miris, a Lokrum pogotovo. A onda krenu ti cvrčci koji kako se bliži podne ono, počnu sve glasnije i naravno dođeš ovdje, vidiš boju toga mora. Nakon 30 godina sam se vratila na Lokrum jer 30 godina sam spokojnim mužem plovila barku, tako da iz Mokošice sam i onda sam prešla na onu tamo stranu drugu. Upoznala sve one otoke i silom prilika sam se morala vratiti, kada je muž preminuo lani, na Lokrum, koji je otok moje mladosti, jer ja sam isto iz Sastraduna. Tako da, vratili smo se na mjesto zločina. Mrtvo more, stijene, nudistička plaža, golubov kamen, puno je posta na Lokrumu gdje možete uživati, a njihova posta je Portoč. A Portoč je sve. Sve. Prijatelji, more, ono što nam sad svima treba, antistres. Još ako imaš neku dobru prijateljicu koja luda isto kao i ti, a ja, hvala Bogu, imam, onda je to to. Onda mi ni paunovi ne smetaju. Lokrum je, znači možeš naći mjesto gdje bilo. Ali Portoč ovdje ima posebnu dušu jer sam ovdje dolazila s pokojnom majkom koja bi
što je Komblić to službeno rade, moja mama bi skupila svu djecu iz ulice, nema veze čije, što je, u čemu je to dijete došlo, koliko je puta dijete došlo s jednom šlapom, drugu nije moglo naći, razumiješ? Moja bi mati, ona kako nije radila, otac je navigao, znači ona bi skuhala ovliku teču nečega, najčešće se pekla kokoš, jer je to bilo najlakše, to bi bilo puno patata, pomadora, svega. To bi se donijelo ovdje, mi bi ti stali tu ili gore na klupicu i ta djeca sva bosa, gola, mi smo samo čapali rukama, ko je vidio na Lokrum nosit pantarovino, što su mi najljepše uspomene na svijetu. A moram ti spomenuti koliko mi vjerujemo ovom Lokrumu i njegovoj čistoći, da je jednoj mojoj pokojnoj materi cijela teča pala, sve se to rasplintilo, što mi smo mi plakali, ne, mi smo uzeli tu kokoš, te pata, očistili malo ono iglice od bora, vratili, utečuli, nastali, sasvim normalno jest. Jer od čega se ovdje imaš otrovat? Ne postoji to. Lokrum je uvijek isti. Jedino što se na njemu izmjenjuje iz godinu u godinu su turisti i novi naraštaji djece. Pa gledaj, ovdje ti je vrijeme stalo, znaš. Samo dolaze neka nova djeca. Ali ja ti moram reći da nonići, none ili roditelji koji dovode svoju djecu ovdje, prenose na njih taj osjećaj prema i ponašanje prema Portoču, tako da ti ja primjećujem da, da ima taj nekakav, neki odnos poštovanja kad se ulazi dole. Gospođa, ćete vi prije, ja sam mali pa mi je sudeno more, ili znaš ono, nemojte da smetate, ti moj spava, znaš, predala se. Ima taj neki odnos kad vide da sam ja dole i neće skakati oko mene, znači, i primijetila sam tu i tamo poneki nonu ili none dovode djecu i onda ih u pličaku uče dubrovački. A, razumiješ? I sve ta neka imena dubrovačka, naš ono, Vlaho, Miho, ja ga je naš ono, gdje sam ovo došla u 19. stoljeće, što je ovo, razumije? E, to je to. Na ovom malenom otoku blizu povijesne jezgre, osim domaće čeljadi i turista, možete gdje god se okrenuli vidjeti i paunove, koji se više ne boje ljudi, već im prilaze bez ikakvog straha. Paunovi su mi prvi godina bili simpatični, znaš, a sad se deremo na nje, kokoši! Zato što ostavljaju suda ono, za sobom, ti zaspiš, on ti dođe od druga, ja umrem od straha. A inače, kad pođem gore u džanja na krempitu, znači ja ne jedem od krempite, ono gornje, ono donje, samo kremu jedem. Znači u 5 sekundi jesam li se ja makla, u meni skoči na stol, drpi ono, jer valjda je naučio da ja to ne jedem i nestane, nema ga. Razumiješ, može bez tima ne znam koliko. Mislim, nisu oni loši, ali stvari u tome što ti dođu tu, oni stoje, vidiš gdje su mi blizu, oni bi sad, da misle da ja imam nešto zes, ali nemam. Nemam ti, prijatelju. Nemam. Mislim, drage su životinje, ali ono, majke, došla sam se odmoriti. Obožavam životinje. To bez daljnjega. Volim svaku vrstu životinje, čak i zmiju od koje se jedna moja prijateljica, mislim, zgroža, ja ne znam. Ona je čak i na Lokrumu vidjela, jer ja nikad u životu nisam vidjela na Lokrumu, ona je vidjela u Portoču. Ne znam kako, ali eto, volim životinje. Ali sad će me ovi ljubitelji možda životinja zamrziti. Možda ih ima previše na Lokrumu i za mene nisu autohtone ptice koje bi tu trebale biti. Lokrum iz moje mladosti je bio Lokrum bez ikakvih životinja. Osim prema glavi od žudjela, ne znam ko će zna gdje je to, bilo je koza. A koze su bile zbog čišćenja i brščenja korova i prirodne staze za nedo bog požara. Najveća čar Portoča je upravo ta što svatko svakoga zna, pa čak i gdje je čija posta. Znači, znaju ko si, što si, to mi je super, znaš, ono, neko traži lekcije, znači, ođe ti je, znaš, obavještajna služba, oni sve znaju. E, moja ti je dole, ima ti, ona ti znao hrvo. Meni je to pre dobro, jer se jednostavno, znači, meni stvarno treba potvrda identiteta. Takav sam lik što ću, znaš, ja ti volim ići kod uvijek istog frizera jer imam poseban odnos, znači meni se donese kafa, sa mnom se priča o situaciji doma, volim kod istog kozmetičara, znači ja sam vjeran čovjek, ja sam vjeran ovom mjestu i meni treba ta potvrda identiteta da svi okolo znaju ko sam, što sam, odakle sam i da je to kristalno jasno svima.
Otok Lokrum, bijeg od realnosti, odmor za dušu i tijelo. Sve što vam je potrebno za posjet Lokrumu, nebitno kupali se vi u Portoću ili na drugoj bandi otoka, jest šugaman, kupači i antistres. Dan može započeti. A sada ćemo malo o prometu, ali onom nautičkom, i to popričat ćemo o tome sa lučkim kapetanom, gospodom Matom Kekezom. Mato, gospod Mato, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, danas nam je i prvi dan jeseni, ljeto nam je gotovo. Kako je stanje, imali još uvijek stranih brodica na našem akvatoriju? Da, ima još, mislim, smanjen je broj naravno, ali dolaze još uvijek. Evo, su se potrefili lijepi dani i očekivamo vikend da će biti okay, posjećen, tako da još uvijek ima nešto prometa po moru. Do kojeg datuma se možda nadate da bi mogli dolazi, uspoređujući možda s prošlim godinama? Dobro, ovo je sad i drugačija situacija, ali dokad se nadate da bi strane brodice mogle dolaziti? Pa, ovisno je to sve o vremenskim prilikama, je li, to su individualne odluke, tako da na njih ne možemo utjecati, hoće li neko doći ili neće doći. Međutim, ponavljam, ovisno je kako će biti vrijeme. Vidim da će idući ovaj period još biti stabilno, ovako vrijeme lijepo, more još okej, uredno, tako da bi moglo još uvijek dolaziti stranih tih plovila. Kao što sam rekla, evo, kraj mjeseca rujna, ušli smo u godišnje doba, jesen. Kakva je situacija na moru što se tiče prekršaja? Ima li toga još? Ma ima prekršaja, ima uvijek, naravno, treba nadzirati, treba biti prisutan i uvijek će biti neko ko je neispravan, neko ko nema uza se sve potrebne dokumente, tako da prekršaja uvijek ima. Gdje ste pronašli te prekršaje, gdje su bili, na kojem dijelu akvatorija? Pa ima ih i od Ponte Oštre do Lastova, tako da nalazimo ih i svuda. Da, ja uvijek mislim da je ovako okolo starog grada, ali naravno veliki je akvatori, da. Znači svuda ih ima. Koliko ste kazni naplatili? U kojem periodu? Evo sad, mjesec rujan. Kroz rujan smo učinili nekih 40, otprilike smo našli nepoštivanja propisa ili nesukladnosti u propisima, a izrečeno je nekih 20.000 kuna kazni. Je li vam se možda ikad dogodilo da ste istu osobu u roku nekoliko dana dva put zaustavili za istu stvar? Događa li se možda to u nautičkom prometu? Događa se ne često, ali imamo takvih izoliranih slučajeva. Naravno, kada drugi put osobu zatečem u istom prekršaju, onda se kazna povećava. Ne izriče se jednaka kazna, nego se povećava. Za koliko je to otprilike povećanje? Pa za 100%, znači ako je izrečena 2000 kuna, onda u pravilu idemo na 4, pa 6, 8, ja. Bude li tu nekih izvlačenja kad zaustavite, nekih originalnih izvlačenja da ne bi platili kaznu? Ma bude svakakih izvlačenja, mislim svak pokušava se na neki način ili opravdati, izvučeli da to ne plati, međutim ne gubimo vrijeme sa velikim nekakvim raspravama sa takvim osobama. Imaju svoje zakonske mogućnosti, mogu uložiti prigovor ili platiti kaznu na licu mjesta ili sa zakonski propisanim odmakom, tako da ih i na to upozorimo, odnosno upoznamo ih s time i na njima i da odluči. Možda je vama smiješno pitanje, ali kad plaćaju na licu mjesta ili onda bude im jeftinija kazna, znate kako ono ide, kad vas policija zaustavi, pa ako platite na licu mjesta, proći ćete malo jeftinije, je li to tako što se tiče i nautičkog prometa? Tako, isto je. Po istom propisu se i kažnjava i mi i policija, tako da 2/3 kazne u stvari plaća ukoliko plaća na licu mjesta. Znači, nema samo usmenog upozorenja, ako se prekrši zakon, kazna se platiti mora. Tako je, tako. Ukoliko ne dokaže da je bio ispravan,
a da je ovlašten djelatnik pogrešno postupio. Kakva je situacija sa našim domaćima? Evo sam više ovako se nekako malo bazirala možda na turiste koji dolaze s brodicama u naš akvatori. Što je sa našim domaćim ljudima? Imaju li oni nekih prekršaja? Da, jednako, kako i stranci, tako ovaj, i naši se više izlače, ovaj, moram priznat, ali onaj, jednako je to u postocima, on je to uvijek isti broj. A što je kod naših problem, koji oni prekršaje, rade? Pa ili su tehnički neispravni u nekom segmentu ovaj, plovila koje ne upravljaju, ili su im isteknute ovaj, svjedožbe, ili ih uopće nema, ili su im ostale doma, ili je prebrzo vozio, ili je ušao u kraj kako ne treba, se ima dosta toga. Tehnički neispravno, to znači da mu nešto što je bitno za plovidbu zapravo ne funkcionira, ne radi. Tako je, ili tako je, nešto je neispravno, ili je neispravno označen, ili mu nisu ispravna svjetla, ili ne znam, ima zauljene sentine ovaj, dole s uljima, naftom, benzinom, što ja znam čime. Već ima tih vrsta, ima popis stvari koje moraju biti tehnički ispravni i onda se po njima to gleda. Ovi naši stari gospodari što iziđu i sa barkama malo zaribati, da li se oni pridržavaju svih pravila? Ma da, oni su, u biti su oni uvijek ona, u redu, korektni. I na večer kad idu, već počeo pomalo stađen uliganja, pođu, označe se svjetlom, nisu strogo na plovnom putu onom koji se koristi ili za prolaz, ako je sve plovni put. Onda miču se ako dolazi neko veće plovilo i tako. S njima naravno nemamo problem, to su ljudi koji su stalno po moru pa znaju kako se na moru radi, kako se na moru živi i uživa. Ja? Hvala vam puno na ovome razgovoru, gospod Mato. Evo, čuli smo i domaći, ali i turisti rade jednako prekršaja, ali svi vi koji imate brodice, manje barke, veće barke, budite oprezni na moru, pazite naravno isto kao i u cestovnom prometu, pazite na ostale sudionike u nautičkom prometu, naravno i na one što plivaju možda malo dalje od bova, iako ne bi smjeli, i pazite kako kraj plaža i kupališta, kojom brzinom i na kojoj udaljenosti vozite svoje brodice. Ostanite s nama, mi se vraćamo ubrzo. A sada ćemo malo o turističkim brojkama i to počet ćemo do jednog otoka koji je šesti po veličini, drugi po naseljenosti u Hrvatskoj, jedan od najzelenijih otoka, a riječ je naravno o otoku Korčuli, a s nama je u studiju gospođa Hana Turudić, direktorica turističke zajednice Korčula. Gospođo Hana, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, kako je stanje na Korčuli ovo ljeto bilo sa gostima? Možemo biti jako zadovoljni. Uspoređujući 2019. od početka godine, to je na 77% noćenja iz 2019. A kad se radi o dolascima, to smo negdje na 61%. Dakle, produžen je boravak gostiju kao i svugdje zapravo ove godine. Što se tiče samog rujna, također možemo biti zadovoljni. Brojke su jako dobre, po 300% broj noćenja veći u odnosu na prošlu godinu, što je razumljivo. Mm-hmm. Međutim, evo, možemo reći da je to negdje na razini 90% 2019. u rujnu. Jako smo zadovoljni, nama sezona i dalje traje, dobre su najave u privatnom smještaju, u hotelima i u kampovima. Nautički promet također je jako dobar, iako je nama AC Marina u Korčuli trenutno u rekonstrukciji i evo, nadamo se kroz mjesec dana da će i to biti završeno. Iz toga je ipak manji broj uplovljavanja u samu AC Marinu, samo jedan dio AC Marine je bio spreman za prihvat nautičara, ali mi imamo i druge luke, sidrišta, lučice u koje nautičari također dolaze.
Kada je, svi znamo da je sezona svima kasnije krenula ove godine, kada je vama krenula i jeste li se uopće nadali ovako, ajmo reći, dobroj sezoni? Pa iskreno nadale smo se naravno. Negdje početkom lipnja moglo se ocijeniti da bi se moglo očekivati krajem lipnja već normalni turistički promet. To naravno nije bio onakav kako smo svi na koje smo navikli iz ranijih godina, ali evo, malo po malo, uskoro sa normalizacijom aviolinija, to je nama od velikog značaja, i one aviolinije koje direktno dolaze i u Dubrovnik i u Split. Osim toga, imali smo i 6 različitih katamaranskih linija dnevnih koje su upravo povezivali grad Korčulu sa Dubrovnikom i Splitom, okolnim otocima, sa Bračom, Hvarom, Mljetom i Lastovom. A evo, veliki značaj za nas je također ova nova katamaranska linija koja će biti cjelogodišnja i koja će, dakle, svakog dana u godini naši i stanovnici i gosti moći putovati do Dubrovnika katamaranu. Koje su sve nacije, s kojih sve zemalja svijeta su dolazili gosti? Najbrojniji ove godine su iz Hrvatske, domaći gosti. Iza njih su gosti iz Njemačke, iz Slovenije, iz Poljske, Srbije, Bosne i Hercegovine, a zatim su tek gosti iz SAD-a i gosti iz Ujedinjene Kraljevine. Iz kojih dijelova Hrvatske? Iz svih dijelova. Imali smo stvarno jako puno gostiju koji su odlučili iskoristiti priliku, upoznati Hrvatsku više nego što su to do sada znali. Odlučili su se i za malo dalje destinacije kao što je naš jug. I evo, svi su bili jako zadovoljni. One povratne informacije koje imamo su odlične. Je li gosti na otok Korčulu dolaze najviše katamaranima ili su to i dogovoreni prijevozi kao što su autobusi, auti, kombi? Uglavnom, većinom su dolazili aviolinijama prije ove pandemije, međutim, sada sve više su tu i autogosti. Oni koriste, naravno, trajektne linije preko Trpnja, također Dominče Orebić, ali isto tako iz Split Vela Luka. I nadamo se velikim promjenama kojima nam nosi zapravo otvaranje Pelješkog mosta sljedeće godine. To bi za nas imalo jako veliko značenje na cijelom otoku. I za Dubrovnik isto jako veliko značenje. Htjela sam vas pitati što se tiče turističke ponude. Mislim, znamo da otok Korčula zaista ima puno toga za ponuditi, ali evo, koja je ponuda s kojom vi izlazite u svijet? Zašto bi turisti trebali posjetiti, vidjeti otok Korčulu? Korčula je i dalje otok koji privlači svojim prirodnim ljepotama. Osim toga, kulturna baština otoka i grada je velika. Naše znamenitosti su jako zanimljive gostima. Također, tu su tradicije koje njegujemo na otoku stoljećima. Najpoznatije su otočke tradicije Moreška i Kumpanije, odnosno Moštra, gotovo u svim otočkim mjestima. Osim toga, naša gurme scena je iznimno atraktivna, osobito zadnjih godina. Možemo se pohvaliti već od prošle godine sa prvom Michelin zvjezdicom u Lešić Dimitri restoranu, ali isto slijede ih i svi ostali restorani i konobe. A osobito vina, ta ljestvica kvalitetnih vina iz godine u godinu se stvarno povećava, a njihova brojnost je sve veća. Naši mladi odlučuju se sve više na otvaranje OPG-a, vinarija, kušaonica vina, maslinovog ulja, što nam jako povećava i turističku ponudu. Upravo su to naši aduti s kojima, evo, očekujemo željno sljedeću sezonu. Evo, sad ste spomenuli mlade, znači možemo reći da mladi se ipak zadržavaju na otoku, ne odlaze u veće gradove, jer znamo kakav je danas trend, svi iz manjih mjesta otoka bježe u velike gradove. Tako je, jako su naši stanovnici, znači na otoku imamo 3 srednje škole i mladi većinom ostaju, ali jedan dobar dio odlazi.
neki se i vraćaju, tako da mislim da za sad nemamo straha od toga da imamo manje stanovništva nego do sad. Je li Korčula na Korčuli najposjećenija? Da, grad Korčula svakako je najposjećeniji, on je atrakcija sam po sebi, ali uvijek nastojimo da naši gosti saznaju i posjete ostatak otoka. Jer velike su razlike, osobitosti koje krase naša mala naselja i mjesta na otoku, a upravo to se traži ovih godina. Nešto malo zastupljeniji su zapravo gosti koji žele biti osamljeniji i provesti svoj godišnji odmor u što manjem broju ljudi, znači u manjem okruženju ljudi. Ponavljaju li vam se isti gosti? Dolaze li možda neki parovi iz godine u godinu ili nakon nekoliko godina ponovno na otok Korčulu jer su se zaljubili u izgled, prirodu, ljepotu? Tako je, puno njih koji su svaku godinu tu kod nas, ali isto tako puno ih je koji su posjetili prije 20-30 godina sa svojim roditeljima po prvi put grad i koji opet dolaze. Jesu li to možda noć, dvije, tri ili ostanu malo duže? Sada nam je prosjek za rujan 5 dana boravak, međutim tijekom ove turističke sezone boravak je bio do 6,5 dana prosjek. Htjela sam vas pitati, možda kad usporedimo sa starim, normalnim 2019. godine, nekako te godine je bio trend da gosti u što manjem vremenskom periodu posjete što više gradova, što više država, sad ipak malo drugačije što se tiče putovanja. Jeste li možda primijetili neku razliku, evo vam reći, 2019. 2021. u količini dana u kojima ostaju na otoku Korčuli? To je točno, oni su ranije u 3-4 dana obilazili 3-4 destinacije, to je sad, pa recimo, barem duplo, 2-3 dana bi bilo jedan boravak u gradu Korčuli, samo u gradu, ali ako promatramo ovaj područje šire grada, onda je to do 5-6 dana. Odlaze li u unutrašnjost otoka gosti, da. Kakva je tu turistička ponuda? Tu je malo specifičnija, znači uglavnom je to sunce, more, ali isto tako, na primjer, odlična ponuda vina, vinarijama, maslinovog ulja. Znači, to je jedna kombinirana ponuda turistička i koju moram priznati jako smo zadovoljni, jer naši gosti na taj način će duže boraviti u destinaciji općenito i imat će na jednom mjestu veliku ponudu naš, primjer, aktivni odmor, odmor u prirodi je jako razvijen. Mogu otići biciklom, pješačiti samostalno ili u pratnji licenciranih vodiča, mogu kajacima obilaziti otoke i otočiće u blizini Korčule. Dakle, velika je ponuda, osobito jedrenja i surfinga i zapravo bilo kakav boravak u prirodi. Znači, bude gosti koji dođu u Korčulu, ali odluče idemo mi posjetiti cijeli otok, vidi što nam sve pruža. Tako je. I da li budu tu možda neki, ne znam, tipa uzmu auto pa idemo jedan dan u Blato, jedan dan Vela Luka? Da, puno ih je takvih. Oni naravno mogu iznajmiti automobil na otoku ili doći svojim autom. Ali redovito posjećuju kad su u Korčuli, redovito odu po cijelom otoku. I evo posljednje pitanje, možete li nam reći kakvoj se sezoni nadate do godine i zapravo još jedno potpitanje, dokad mislite da će ova sezona 2021. trajati? Evo, očekivanja koje sad imamo je do kraja listopada, a sljedeće godine se nadamo barem od svibnja da bi se normaliziralo turističko kretanje, a samim tim i turistička sezona. Ima li nešto možda novo u ponudi što ćete ubaciti ili zapravo Korčulu ne treba previše ni reklamira, ona ima svoju reklamu? Od ove godine je Gradski muzej potpuno rekonstruiran sa novim izložbenim prostorima i evo pozivam ovom prilikom one koji još nisu bili da ga posjete, a za sljedeću godinu nadamo se i otvaranju interpretacijskog centra Marco Polo, našeg poznatog
poznatog Korčulanina i svjetskog putnika. Malo prije mi je bio u glavi, htjela sam ga spomenuti nikako, ali evo drago mi je da ste ga sad vi spomenuli. Gospođo Hana, hvala vam puno na razgovoru i hvala što ste došli s otoka Korčule da bi s nama bili danas u studiju. Hvala vama, bilo je zadovoljstvo. Evo, dragi gledatelji, naši dragi Dubrovčani i Dubrovkinje, i vi naravno možete posjetiti otok Korčulu, čuli ste kakvu bogatu ponudu ima i stvarno je prelijep otok, zelenilo, priroda, uživat ćete, tako da definitivno pođite. Ako ne znate možda i za vikend što ćete, uputite se do Korčule. A sada ćemo vidjeti gdje se, iako je prvi dan jeseni, možemo kupati, gdje ne, kakva nam je kakvoća mora. Ostanite s nama, vraćamo se ubrzo. A ovako nakon silne priče, malo sam, moram priznati, i ogladnila i mislim da bi baš nakon live-a mogla poći do food bar Guloza, probati onaj famozni burger koji je osvojio i prvu nagradu na Burger Festivalu, a upravo tom burgeru sada ćemo pričati sa Markom Bautovićem. Marko, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala vama i pozdrav svim gledateljima. Evo, držiš tu nagradu, medalju, kako je nazvati, gvantijeru u skutu. Što je to, gdje si bio, što si dobio? Pa dakle, ovo je nagrada za Zagreb Burger Festival, za osvajača, dakle za najbolje burgere. Nije jedan burger kako se priča, nego vam reći i najbolju kućicu sa najboljim burgerima. I evo, ove godine baš nekako posebna, prijašnjih godina je onako bila nekakva drvena, ajmo reći obična, ove godine nas je pogledalo sve, pa tako i ova lijepa nagrada. Kako si se uopće odlučio poći na Burger Festival i predstaviti svoja dva burgera? Pa meni se želja rodila već od samog početka kad sam krenuo s burgerima, jer sam htio uvesti nešto novo, drugačije u našem gradu, a već viđeno u Zagrebu, međutim u nas toga nije bilo. I kad sam krenuo s tim burgerima, prvi cilj sam postavio biti najbolji u gradu. Ubrzo nakon toga sam rekao, kad sam popratio prijašnji burger festival, sam vidio te strašne burgere, stvarno od super master šefova, i nekako sam razmišljao, pa mogao bi ja nešto slično napraviti. I samim time, prošle godine glavni organizator sasvim slučajno naletio na Gulozo u 10:30 na večer, bio je gladan i sratio je. Napravio burger, mi smo napravili burger, probao, i on je odmah na prvi bris rekao, dobro, što je ovo? Sad sam ja napravo stao, ko dobro ili loše. I on je rekao, pa ovo je vrhunski, kaže, ajde daj malo mi reci koje je meso, koje je pecivo, koji je umak. Sad to njemu sve objasnio, cijelu priču moju ispričao, i to se njemu jako svidjelo. I on meni kaže, kao, znaš li ko sam ja? Gunjam, ono, nemojte se ljuti, ne znam. Kaže, pa ja sam glavni organizator za Burger Festival. Kako on to meni rekao, meni se popalile sve lampice, ali ono da sam znao prije, još bi se više potrudili. Uglavnom, kaže on, vi ste s ovim po meni, ako ste voljni sudjelovati, kupili ulaznicu. I evo, na taj način smo u biti pozvani, što je velika stvar, jer na tu scenu dolaze samo stvarno najbolji u Hrvatskoj. Da, tamo sam htjela pitati kako uopće se može završiti na Burger Festu. Pa u biti oni rade nekakvu, ajmo reći, selekciju, odnosno roster tih najboljih barova, šalju pozivnice. Recimo, evo, mi smo automatski sad dobili pozivnicu za dogodine jer smo pobjednici, ali nije lako ući. Tu su, dakle, bile dvije kućice sa poznatim hrvatskim master šefovima, Mate Janković i Ivan Pažanin. Zatim bili su gore Burger Bar, koji je slovi kao možda najbolji burger u Zagrebu. Bili su Festina Lente, momci iz Šibenika, rade fantastične stvari, dakle najbolji Šibenčani. Rešetka, koji su biti tu već od početka, ja mislim već od 2016. od kada je počeo Burger Festival. Dakle, sami vrh tog, mamo reći, nekog street food svijeta je bio gore. Onda moramo i reći, ne, u biti ja moram pitati, onda, pa kakav je osjećaj onda pobijediti sve ta velika lica i sve ta velika imena? Pa, neopisivo, evo, još uvijek kad me tako pitaju, ne znam objasniti, jer jednostavno samo to proglašenje. Mislim, mi smo od početka vidjeli da mi stvarno dobro kotiramo, da nam ljudi se vraćaju koji su prvi dan došli. I ono, u početku smo mislili, ok, novi smo, ljudi će dolaziti 2-3 dana dok se
malo da, da upoznaju s nama i sve. Međutim, mi smo i tamo i šesti, i sedmi, i osmi, imali najveći red na kućici, ne jer se dugo čekalo, nego smo imali najveću potražnju. Tako da se odmah stvorio taj neki hype, vam reći, oko nas. I moram isto tako spomenuti susjedske kućice, organizatori, to je tolika razina profesionalnosti i pomoći da, da je to čudo u podne, ponoć, a što god je trebalo bi oni uskočili. I to samo proglašenje je izgledalo na način da su nas izveli svih nas predstavnike kućica i rekli su, ajmo da kaže redom, treće mjesto, burger bar. I sad ja govorim, dobro, ajde, daj da budem barem drugi, da ne dođem bez ničega u grad. Kaže, drugo mjesto su već osvajači bili, rešetka. Pa ja govorim, je li ovo moguće, je li ovo moguće? Jer sam bio uvjeren da će ili ovi Festina Lente, koji su isto fantastično radili, ili Barbecue Hot Yard, koji su imali i ove dimljene burgere, onako dosta atraktivno izgleda. I kaže, prvo mjesto su debitanti, a nas smo tri debitanta. I mi, i Festina Lente, i ovi Barbecue Hot Yard. Kaže, dolaze s mora. Ok, aj, jedan je eliminiran, ali opet smo mi i Šibenčani tu. Kaže, prekrasan grad na moru, ma mislim se reci više, puknu ću vođe. I kaže ona, kao oni vam kaže, skoro svako jutro na kolodvoru čekaju poverune i kaže iz Dubrovnika. I onda mi se sve ono akumuliralo, taj cijeli trud, jer mi smo stvarno svaki dan, kako smo potrošili, 43 kila poveruna smo potrošili, to je ono, to su kese i kese. Tako da me tu ono akumuliralo mi se sve i sav trud i sve, tako da kad sam primio nagradu nisam ni vidio ko mi je dao od suza, radosnica i svega, tako da ono, neopisivo osjećaj. A u isto to vrijeme su sve druge kućice slavile, kada su i oni osvojili, ono, baš nekakva iskrena podrška i neopisivo, slavno. Evo, moram priznati da sam se ja naježila dok si ovo sad pričao, digla mi se kosa na glavi, stvarno, lijepa priča, lijepo je to i zadoživiti i drago mi je čuti da nije bilo tog nekog rivalstva, nego zapravo da je svak svakome pomagao, poticao, ako sam dobro shvatila. Pa tako je, upravo to. Mi bi svaki dan, kako smo mi probavali druge burgere iz drugih kućica, tako bi oni dolazili u nas. I stvarno, ono, baš je bila velika pohvala, ono, iznenađujuće. Naše pecivo je bilo drugačije od ostalih. Mi imamo krumpirovo pecivo, nemamo brioš ili to mliječno pecivo što većina koriste. Imali smo te poverune, svi su pitali, ono, kaj su to poveruni, pa bi mi njima objašnjavali. I ono, baš je taj gospar svima bio interesantan, dok je s moje strane nekako opet favorit ovaj Huncut, koji je onako baš isto tako drugačiji, ali ja moram reći za širu masu. I tako da, evo, baš je ono bilo predivno iskustvo. Da, da gledateljima samo rečemo, znači dva su bila burgera s kojima si se predstavio, jedan je bio Huncut, drugi je bio gospar, ali gospar je odnio, je li tako, nagradu? Pa tako je, gospar je u biti bio najprodavajniji sad, nije konkretno nagrada za njega kao burger, aha, nego kao za našu kućicu za općenito burgere, ali ovaj, gospar je bio najprodavajniji, najinteresantniji svima. Aha, dobro, ja sam mislila da je gospar odnio pobjedu, ali da zapravo kućica je odnijela pobjedu. Najbitnije je da je pobjeda. To je najbitnije, da je tu. Nagrada tu. Gdje se vi nalazite? U Dubrovniku, gdje je fast food, food bar, gulozo, joj, zamišljam taj burger u glavi, pa više ne znam ni što pričam. Gdje vas mogu Dubrovkinje i Dubrovčani pronaći da i oni probaju tog famoznog Huncuta i famoznog gospara? Pa evo, famozni Huncut i gospar će biti u ponudi od ponedjeljka, to smo već objavili, a nalazimo se na adresi Boškovića 6, a da ovako laički objasnim, to je dakle točno križanje ulice od Prijeko i ulice od Buže, dakle gdje je naš poznati riblji fast food bar, ba naši dobri susjedi, odmah poviše njih s desne strane na kantunu, ne možete faliti. A to ste vi, sad znam. Iako je lagano za pronaći, čak i kad se spušta ulicom od Buže, zbuže, znači odmah s lijeve strane. Čestitam na pobjedi, je li tako? Tako možemo hvala reći. Puno. Na toj medalji, na što ste uopće i sudjelovali, jer kako smo čuli nije bilo ni lako upasti u taj krug. Još jednom velike, velike čestitke. I hvala što si došao. Hvala vama što ste me pozvali. Dragi gledatelji, evo, čuli ste famoznog gospare Huncuta, moći ćete probati od ponedjeljka. Food bar Gulozo nalazi se, znači, na Prijekome, znači to on je točno onaj dio Prijekoga kad se spuštate zbog
Buže, gdje se u biti ulica od Buže sjeće sa ulicom od Prijekog. Evo, dala sam i ja neke svoje upute. Definitivno probajte ga i mi ćemo ga sigurno probati. A vama također hvala što ste i danas bili s nama, pratili emisiju Eto ljeto, slušali zanimljive priče, zanimljive naše goste. Sutra je s vama Ivana Materljan-Škrabo sa novim gostima i novim temama. Do sutra, lijep pozdrav!